najteže situacija u smislu golog preživljavanja. Znaš, ono, naša se mm. se ono, nezavidnoj situaciji u nekoj izoliranoj sredini, kako preživiti. Ono. A dobro, ja sam to gradio sa svojim, nije mi se nikad dogodilo nešto pa da sam mora sad ja nešto preživljavati. Nego ovi to moj odabir bio. Znači, odem ono u minimalne uvjete i idem. Očekuješ već da će biti neko sranje? Ne, ja idem ono, a, nosim, e? nosim, ništa i amo. Minimalizam, ljudi. To, totalni, je. Tako da bi ja znao smršaviti po 13 kila u tim svojim džirema. Ono, se cilj. Mm. Jer sve ono što mi gledamo, naš Bear Grylls, ovi oni nalazi hranu, sve to baci u smeće. Je li? Ma to je sve šov. Ozbiljno. Znači, pravo preživljavanje je naš šta, koliko možeš držati glad. Ili naš hranu u džungli, će, ono, to ti je 6% da ćeš naš neku hranu. Ti možeš je svašta, ali to je pola toga je nejestivo, a pola je otrovno, pola je, znaš, ono. Sada što ti naš neku biljku jestivu, tipa banana, znaš, nešto u džungli, duvoko, nećeš. Nema, ne postoji to. Možeš na onim rubnim dilovima, ako ima neko naselje, ako postoje neko pleme, pa su oni zasadili, kultivirali, možeš, ali da ćeš naći, baš ono, jako teško. I onda kad bi ja odlazio, ja bi ponija, ne znam, para avokada, sad samo para ovoga, par onih prutova, nekih, ono... Funkcije, ene, e, nešto, a? ono... I to, ponijeli, to te drži neko vrijeme, ali da ćeš naći, nešto nećeš. Tako da radija puno puta to. Mm, ona, najpoznatije, je kad sam bio drugi, kad sam snimala Amazon 2, to sam bio tri tjedna, smršava 13 kila. To je baš ono. Što si ono gladovao si doslovno? Gladuješ, ali moraš... A šta je s vodom? Ima li iz... A vodu bitke? kišu, kišu, kišu. Okay. Kišu sam pija. Kišu sam pija, ali imaš ono, spojiš one, kako se zove, one listove, i onda, znaš, prvo opereš dobro da nema neku slinu od neke, ove, mm -hmm. kako se zove, žabe. To zna bi otrovno. To dobro ispereš i onda napraviš piriju i puniš vodu. Mm -hmm. I piješ vodu. Tako da, a stalno pada kiša. Neće se zafaliti. Tako da voda, voda, nije problem, mislim na taj način, jer problem je ako ne, ne, pada kiša, te njihove rike nisu bistre ko naše, to je sve mulj, puno je ličinki, puno je svih tih nekih parazita, tako toga se napitu gotov si, neš, neš preživiti, Jeli? nema šanse. On dobit ćeš neku proljev, onda kad dobiješ to, dehidracija ide duplo brže, Nemo, Ko ko te izvući, ti tamo negdje daleko. Ovaj, ali kiša uvijek pada, pa onda okej. Okay. Znači, nakon... nema nekih bobica, nešto, ti nikad ne znaš, mislim, sigurno ti znaš šta je otrovno. Ma ja znam donekle, nisam ni ja e? sam neki ekspert sve e. a ja mislim da ne, ne, postoji takav koji to može baš, puno toga je slično. E? Puno toga je jako slično. Tako da ne možete ti, oni što znaju gljive, na primjer, oni meni fascinirao, ja gljive isto ne znam raspoznati. Uh -huh. ovi baš ti, ti gljivara, oni to... Ali pa ideš patat neke životinje, peće ovo, ono, ribe. A ta, to je jako teško. <laughs> pa ja samo vatru zapaliti, ja ljudima govorim, samu vatru zapaliti u toj vlažnoj džungli je, je nemoguće. Ako imaš one kocke, što ja ih sam radim, e. parafinske kocke, e. pa ovo, onda ti imaš donekle mogućnost, ali ako je baš ono, ako je baš vlažno, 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 i pljušti, pljušti, neće ti ni to pomoći. Ona će izgoriti i nećeš ništa zapali s njom. Da. Tako da ono, ono kada ja gledam na televiziji, on u Borneu negdje, pa ono, naš, ono, na onaj starom, pa skoči iskra, pa se to... To je show, neki uh, znači nema to se, šanse, je pa to, ne. mislim. I onda oni meni govore, a nije ti... A dođi pa provaj, no. Nema šanse, ja sam sto pokušavam milijardu puta, to je nemoguće. Tako da ti prvo, prvo si potklađen zato što je zima, mislim, nije to hladno tamo, ali kad si ti mokar danima, počne ti i, i, i na 20 stupnjeva ti počne biti hladno, znaš. Mm. Drugo što si gladan, treće što si umoran, kukci, da, a kako ćeš biti siguran dok spavaš pa da te po Pa ja nosim onu hamok, uvijek, ga digne, ono, neka spavam gori u krošnjama, što uh -huh. više digneš manje manje komarac. Okay. Uvijek spavam, ne možeš spavati na podu, Jasno. nema šanse, tu prolazi svašta i ugrišća te nešto 100%. Znači na neku visinu digneš, tu spavaš, imaš komaricu, uh -huh. Uh -huh. obavezno, bez toga si gotov. I, go, I, moraš staviti onaj, onu ceradu, staviš za krov. I onda, okay. si, onda imaš onda svoje e, I to je m, ono lako prenosivo, m, ne piza puno i može to, može bi nomadski, može šetati. I nosi to Znači tovi, komarci su ono koma. Ne ovo. samo komarci, to, to, to svete koma. žlere, sve teždere, sve, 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 Ja kad sam izašao... Iz... Vjerojatno je sve veće, gigantske oblika, ali ono... Pa i nije imaš one ono komarci. što ne vidiš ti najgore, znaš, one sitne neke bube, one, oni, oni ih ja zovem, to... Hehen se zove tamo, a sad kako je pravi naziv, ne, nemam pojma, to te toliko izgrize, toliko te napuni krv, uh, otrova pod kožu da ti danima, mjesecima se ti češeš, hoćeš osjeći noge sebi, koliko je to, to je nepodnošljivo, to je užas. I takvi stvari <coughs> džunglama ima, nije to kao u filmu ono sve to idilično, lipo, zeleno, ma kakvi ti, kukci su najgori, kukci su najgori. Neće tebe jaguar, neće tebe, ne mm. znam šta, mm -hmm. kukac, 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 daleko najgori. Čovječe, mili. Wow. Ja sam malariju tri puta ima, znaš, to je ono... Ajne. Užas. Pa užas. kako, ima si malariju i, i bija si sam bez ikakve pomoći i sve? Ne, ja sam, malarija 21 dan traje inkubacija, znaš. Ona, ti je dobiješ negdje za 21 dan ti se manifestira. Mm -hmm. Tako da sam već došao u civilizaciju. Okay, pa ne, pa sam, sam bio u Hrvatskoj pa su uličili. Ja. Gadno je to. Čovječe, mili, šta si ti sve doživio? Pa I u takvim momentima, kako si se osjećao? Jesi kad pomislio šta je meni ovo tribalo? Nije, jebote. Zapravo, oh, zapravo, mislim, padne ti ono na pamet. Ajme ono, sađem. što mi sad ode umriti, je li to to? Pa je, bilo je, hmm. pa, bilo je situacija. Ovo, možda ne izađem. Je, je. Ali nekako se, po, ja pomirim sam s tim, se ja pomirim u startu, kad ja odlazim unutra, ja, ja sam svjestan da možda ne izađem, znaš. I onda ja to sebi stavim u glavu kao nešto normalno i biti, nikad me nije panika neka baš ono ulovila da, da sam, znaš, ono rekao, hoću urištat, ono, od, od panike. Nikad? nije. Budem mi ono, znaš, nekad se izgubiš, lako se izgubit. Nekad se dezorientiraš, izgubiš i onda ti, ono, počne te, te, crne misli dolaze, mm. naši onda moraš biti jako um, ono, i to lagano, sam sa sebom, trenira se to, nije, to došlo, ne znam, ko neki poklon. I onda, znaš, shvatiš, ono, da ti to moš kontrolirati, i strah, i, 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 i taj, tu nelagodu, i... Sve se može, mo mozak je najjači. Ja kad no, no. sam bio u inspecijalcima, ono imaš 20 kila, imaš pušku i sad ti trčiš ono na marš, iza tebe ide, ide kamion koji kupi sve koje on pristigne, naš. i to je jedan strašan, strašan pritisak koji ti on čini, a trčiš on ne znaš kad ćeš nema neke ciljne točke. I onda isto, isto, mi je tako bilo, ja uvijek vrtim te neke iz svog iskustva, neke stvari koje mi pomažu. Znači, ja mm -hmm. točno se sićam, to maršu, ja ne bi, ja ću ih pas tu nesu izgledati, ću umriti, ali neću stat. Mm -hmm. I tako mi u tim situacijama kad dođem ovaj, te džungle, ovo ono, ne znam, treba proći priko brda, a to je sklisko, klis, lije kiša, ja se moram popenati, tako mi jazim od pokaza, tako mi je pokaza kompas, znači tamo iza mi je cesta. I sad to popaj to brdo, to je ono, se I dođe ti deset puta da ti odustaneš, da tamo staneš, ma briga me, hoće da me pojde, ne znam, bilo šta. Ali onda staneš sekund, udahneš i onda se sitiš tih treninga, ovih oni teškoća u životu što si prošao i kao, ma ovo je ništa. I onda ideš dalje. I to ja mislim da je najbitnije u biti u svemu, ta, to nikad ne odustati, imat tu tu forcu, neku mentalnu, evo ovo što sam me pitala za taj hejt i za taj linč cilj, što je to, meni je jedan prijatelj, on je amerikanac, ali je stručnjak za, za taj internetski bullying i to. I onda on, mi smo pričali, ja mu se toga dotaka, nisam ni tija. I onda on, on, kaže mu, da, da, vidim to. I onda sam moja pokazat sve te prijetnje što sam dobiva, uvrede, meni ženi, ono. Kaže on, pa ovo bi 90% ljudi ubilo. Bi se, ubili bi se ljudi, dobro. Kako ti ono, ja na tebi ne vidim ništa. Ja kažem, pa dobro, možda nisi dobar psiholog, ja zezam, znaš. Ali on kaže, ne, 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 ja ti ovo govorim. Kaže, ovo je najgori oblik maltretiranja koji neko može dobit preko interneta. Ovo je najgore, ovi ljudi tebi žele zlo, oni te žele mrtvo. Ja uh -huh. ono gledam, a mene nije to taklo, znaš, ja sam ono puno, puno, milijun puta gori stvari sam proživio u životu i onda mi je to bilo sve nekako ono... Neš ti, idemo ono, Šta ne no, može no, napraviti? Vaš tako. problem, e, ono, idemo dalje. Ne? I tako mi u tim teškim situacijama u životu bilo kojim ja uvijek ono za tog marša, tog, tog, tog to zove komando marš, to je neka referentna točka. Je, ako toga sam to, cijela, sveći, a ako sam brate, to mogu baš to, baš to je. Baš ono, trčiš, ono, ne znaš kad ćeš stati, moraš trčati dok ti on ne kaže, taj zapovjednik. Do koji smrti koji tr... doslovno, ono kao. On trči uz tebe, ali on nema ništa na sebi, to, mm. te, tu težinu njemu je lakše sto put. I onda, ono, to što se sviđa, sam put gleda, bija je puni mjesec. I gleda se u taj mjesec, ko hipnotiziran, ide ja, gazi, nema šanse, ja ću trčati do Japana ako treba. Mm. I tako mi je ono, to mi baš pomogne uvijek u životu, znaš, kad, skazan, ono, kad neka teškoća dođe. Mind over matter što se kaže, to, jednostavno umje sve. Umje sve. Sve. Tilo ti, evo ja sam sad, tijele sam slabije nego kad sam imao 30 godina. naravno. Prije sam mogao pretrčati pet planina, samo u jednu. Ali opet, istim je mozak. Istim je mozak, znači ono, iđu dok, dok, dok me ne slomi skroz ono, uh -huh. znači puknu mi noge, puknu mi noge tamo i spreman sam na sve, uh -huh. znači. Nema se sam da pročita neko ono kako su vikinci razmišljali prije pa sam to ono usvojio, znaš, od, od straha nema nikakve koristi. Nema čovjeka koji se ne boji, ne postoji. Ako, ako se ne bojiš, ako ne osjećaš strah, ti nisi normalan, ti si za neku ustanu. Tako ja mislim. Svak se boji, ali ako si ti jači od tog straha, onda si ti zapravo hrabar. Je? Ako si slabi, onda nisi hrabar. I to je to, to je jedina razlika. I tako da ono, ja ako osjetim neku nelagodu, veliku, neki strah, ne mogu ja reći da ja puno toga bojina, ali neka mi stvarno bude ne, nešto ono naš. nadnaravno nešto ili takve stvari. I onda ti izvučeš iz sebe to nešto, sitiš se, nečega. Pa Bilo mi je tamo teže, ajde ovo mi je lakše i onda probiješ. Mm -hmm. To ja tako uvućenu i tako mi to mi pomaže u životu i u svim tim situacijama. To je nešto što se trenira očito, neki Treni, ljudi radiš to na jednostavno sebi, ne, ne istreniraju tokom života i uvijek ostanu u tom nekom strahu i nemoj, drži se ti sigurno, mm. komfora, razumiš? Mm ali pay off za to je da su ti ljudi generalno depresivni. Nesretni. Nesretni, depresivni. Nikad ne uspiju dostaći svoj potencijal, ali uvijek se misle, a šta bi bilo, kad bi bilo, ali jednostavno ta jedna neistreniranost, nerezilijentnost uma ih drži u tom zatvoru. 100%. Samo nametnutom tom zatvoru. Je, posto.